Neki je lovac volio odlaziti u šumu i polja loviti divljač. Jednoga dana, tragajući za plijenom, popne se na jedno strmo brdo i, umoriši se, sjede na jedan veliki kamen da se odmori. Vidjevši kako jato ptica prelijeće s jednog brežujka na drugi, pomisli, zašto Bog čovjeku nije dao krila da leti? U tom trenutku naiđe jedan smireni pustinjak i, saznavši za lovčeve misli, reče mu, Eto, ti razmišljaš o tome zašto ti Bog nije dao krila. No, i kad bi ih imao, i onda bi bio nezadovoljan i rekao bi, krila su mi slaba i ne mogu s njima odletiti do neba da vidim što je tamo. A kad bi imao tako jaka krila, da bi se mogao uznijeti do neba i tada bi bio nezadovoljan i rekao bi, ja ne razumijem što se to događa na nebu. A kad bi ti se dao razum, opet bi bio nezadovoljan i rekao bi zašto nisam anđeo kad bi postao anđeo i onda bi bio nezadovoljan i rekao bi zašto mi Bog ne da da upravljam nebom a kad bi ti dao da upravljaš nebom ni time se ne bi zadovoljio i zahtjevao bi još više zato uvijek ponizuj sebe i budi zadovoljan onim što ti se da pa ćeš živjeti s Bogom Priznavši da isposnik govori istinu, lovac zahvali Bogu što mu je poslao monaha, koji ga je urazumio i otkrio mu put smirenosti.